Osvojila je ekipa Meljakuše, kapetan ekipe Boris Lučić. Sada bih pozvao ministricu Helenu Lončar da uruči mjesto za drugo na turniru Sela Zaselaka gospodinu Anti Begiću iz ekipe Gradac. Dadi Begiću. Nagradu za prvo mjesto na turniru uručit će gospodin predsjednik općine, gospodin Branko Bago. Pozvao bih kapetana ekipe Rastovača Polje Nikolu Čuturu. Nagradu prvo mjesto na turniru Nikoli Čuture, predsjednik općine Branko Bago. Prelazni pehar uručit će gospodin Mario Boni.
počnu i prvi organizator turnira sela Zaselaka, ulica i gradski četvrti. Ekipi Rastovača Polje, Prelazni i Pehar, gospodin Nikola Čutura. Pa zaočekivati grad sve bolje iz godine u godinu.
nadamo se da će nas vrati ova dva igrača. Sa kođom ćemo ga osvojiti, ja se nadam, naredni gol. Ništa, puno vam sreće u tim. Idemo u Rio! Idemo u Rio! Idemo u Rio!